James Allen, 10. srpnja. Želiš li propovijedati živuću riječ? Ako želiš, odreci se sebe i postani ta riječ. Jednu stvar znaj, ljudsko je srce dobro, božansko i jednu stvar živi, ljubav. Voli sve, ne vidi zla i ne vjeruj zlu. Tad, iako ćeš malo govoriti, svako tvoje djelo bit će moćno, a svaka tvoja riječ pouka. Svojim čistim mislima i nesebičnim djelima, iako skrivenima, vjekovima ćeš propovijedati nebrojenom mnoštvu duša koje teže. Onaj koji žrtvuje sebe i odabire dobrotu, dobiva ono što uključuje sve. Dolazi u posjed onog najboljeg, opći s najvišim i ulazi u društvo velikih. Besprijekorna, zaokružena i potpuna veličina nadilazi svu umjetnost. Veličina je manifestacija savršene dobrote i zato su najveće duše uvijek učitelji. Svaki prirodni zakon ima svoj duhovni pandan.